šte, tvoj bik proizvede metanom da se možeš ugrijat, ne samo ti, cijelo selo se može grijat 2 godine, koliko ti bik? Jel znaš što je metan? Dobre, osjeti ga, ne znam baš koji, ali ga osjetim, ne? Kad idem, da, šta bik, šta bik? Bik je non stop, ja sam spojio 10 žaruli po 400 voti. Od nebo svjetliji, dali noć, stalne beći čoveče. Evo vremre. Konjine. Dakle, jedna konjina od 100 kila, balkanska konjina, potroši kao 10 Europljana sa obitelji. On sam troši. A korist od njega država prihoduje ravno 0 kn. Dakle, toliko ti vrijediš ovoj državi. Šefe, i ne samo ovoj. Što ti reći, privediš državi? Samo si trošak. Šte sam same reći da je same frižider na moje brojilo. Ove sve na druge. Zato moram rasipati. Zato... Molim te, ponovi, jako... nisam dobro čuo. Slušaj, mojca, sad. Od čega ste se riješili? Sad će ti biti još draža Europska unija. Znači, ti si... Prebriko, prije broja. Ja sam prebrika na panceru. Znate ko je pancer, ne? Ja sam prebrika, same sam frižidijer spojil jednu žarulju ovako, jednu od 40 vati. Drugi sam sve po dvorištu, svjetlika i Betlehem. Sve, a vura, znate kako ide. Ovako, trebaš čakati pol vure da bi došao onaj kolut. A ko rasvjetljiva? Ja, jer ti je veli susjed kako se pri mene ukreće, već mu glava ovako ide, ne? Ja volim, Joža, možete si neke krive prebrika. Znači, ti se kod susjeda spojio? Tako je. Znači, njegovo brojilo zgleda kao da je crven, onaj disk, uopće se ne vidi. Jutro ja se podbrivam, uperem, idem bika na raditi, još se nije okrenule, one, znate?